Mogu posvjedočiti, evo, znači, po krunici mi je došlo, evo, začeće, znači, čekam bebu, znači, novi život. Ja i žena smo u braku 3 godine, nismo nikako mogli imati djece i evo, jedan veliki Božji dar preko krunice je i Gospe, pogotovo Međugorske, je, evo, novi život u naš, evo, žena je već sad 3 mjeseca je prošlo, drugo tromjeseće i tako. Tako da veliki su plodovi, iako se to možda na prvu i ne vidi ovako.